Nešto ti se događa. Zato što kad si koncentriran imaš odlično vrijeme. Mislim da ti je glava na mjesecu. A kako je motor? Motor je odlično. Slušaj, ako ti se vrijeme pogorša, ti si kriv. Samo zato što si najbolji mehaničar. Ja to jesam. I skromna si, zar ne? Bok, je li Leon ovdje? Znači, zbog tebe je diskvalificiran. Da. O, shvaćam. Ti si mehanički kvar koji ja ne mogu riješiti. Leon je na testnoj vožnji, pa ga čekaj ovdje. Pokušaj ne razbiti ništa. Nemoj razbiti ništa. Halo? Bok, Vilu. Tata, Kakva je to buka? ja gledam jednog prijatelja. Gdje si? Nemoj mi stvarati pritisak, tata, ne radim ništa krivo. Ni ja ne radim ništa loše, samo te pitam gdje si? Na stazi za motokros. Što? Vratit ću se brzo. Bez brige. Ne, Violeta! Što? Ramažo! Man, što je bilo? Moram ići po Violetu, ona je na stazi za motocross, Ramažo! Ali smiri se malo, zašto ju želiš pokupiti? Ništa joj se neće dogoditi, pretjeruješ. Vidio te! Još samo par krugova i doći će ovdje. Hvala. Što ti radiš ovdje? Koja slučajnost. Došao sam gledati prijatelja. Možemo li razgovarati o onome što se dogodilo u studiju?